Ministar Siniša Hajdaš Dončić u pratnji splitskog gradonačelnika Ive Baldasara i predstavnika Hrvatskih cesta obišao je radove na brzoj cesti Solin-Klis. Ministar je rekao kako bi glavnina radova trebala biti gotova krajem godine, a otvaranje ceste predviđa za veljaču 2014. Sredinom veljače 2014. godine brza cesta Solin-Klis trebala bi biti otvorena u svom punom profilu. Najavio je to ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Siniša Hajdaš Dončić nakon posjeta na lokaciji vijadukta Gornja Ozrna splitske zaobilaznice. Dodao je kako od Hrvatskih cesta imaju garanciju za takvu najavu, te vjeruje kako će zakazani rok biti ispoštovan. To znači konkretno da će se do konca ove godine zapravo završiti radovi na svim objektima, što i ne ovisi o vremenskim uvjetima. Dakle, možemo reći da će glavnina radova biti gotova do 31.12., a onda će najvjerovatnije biti potrebno na mjesec dana zatvoriti kompletnu dionicu. Jedan dio prometa preusmjeriti na ovu staru županijsku cestu kako bi se i ova dionica po kojoj se sada vodi, dakle, pripremila pretežno objekti sa novom signalizacijom i sa svime što je potrebno za sigurnost ceste. Radovi koji su započeli u prosincu 2008. godine trebali su biti završeni do lipnja 2013. No zbog problema u koje je glavni izvođač konstruktor upao, radovi su se odužili. Ugovorena vrijednost radova je oko 250 milijuna kuna. Svi znamo kako su problemima bili izvođači. Nalogom uprave Hrvatskih cesta, Hidroelektra kao solidarni partner u zajednici ponuditelja preuzela je ugovornu obvezu, znači završiti projekt do kraja, sa time i sve obveze koje iz tog proistječu. Zadovoljan ministrovim najavama bio je i splitski gradonačelnik Ivo Baldasar, koji je zahvalio svima koji su ubrzali završetak radova. Moje je samo da budem zadovoljan da su se kolege iz ministarstva, Hrvatskih cesta, Lučke uprave, svi dali puno truda su dali da ubrzaju poslove, da ubrzaju radove, tako da mislim da ćemo imati kraj ove, početak iduće godine ovo završeno. Nažalost, konstruktoru se dogodilo to što se dogodilo, mi smo bili partneri u tom poslu i onda smo morali preuzeti taj posao. I sad kako stvar stoji prema svim planovima, upravo ono što je ministar rekao, to će biti ti termini. Brza cesta Solin-Klis nije jedini projekt prometnog povezivanja na našem području. Hajdaš Dončić najavio je kako bi do 2015. godine trebao biti gotov dio od Planog do Kaštela. Dakle, on je dio koji nedostaje do Trogira, dakle, drugi krak, da tako kažemo, dakle, oko Kaštela. Mislim da je sad u pitanju su tjedni o raspisivanju natječaja, dakle EBRD kao financijer traži rješavanje kompletnog otkupa zemljišta. Otkup zemljišta je izvršen negdje na bazi 90%, tamo postoje tri nelegalna ili ilegalna objekta koja su izgrađena na trasi, no međutim Hrvatske ceste će naložiti Ministarstvo graditeljstva da to jednostavno otkloni. A ja pozivam Splitsko-dalmatinsku županiju i grad Kaštelu, dakle, da razgovara sa tim vlasnicima objekta, da im nađe nekako alternativno rješenje. Dakle, mi nećemo zbog nelegalne gradnje usporavati te radove i vjerujem da do 2015. Biti će u punom profilu, dakle, taj dio od Plana pa do Kaštela koji sada nedostaje. Pregledu radova na vijaduktu Gornja Ozrna prisustvovali su još Edo Kos, predsjednik uprave Hrvatskih cesta, te Jakov Vetma, načelnik općine Klis.